Aktualac. Dobar vam dan, dragi gledatelji i dragi slušatelji. Dobrodošli u Aktualac u kojemu su nam danas gosti Domagoj Lucić, pobjednik ovogodišnjeg književnog natječaja Mladi Krleža, namijenjenog mladim autorima do 35 godina s područja Varaždinske i Međimurske županije, i gospodin Robertino Bartolec, organizator natječaja. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, dobar dan. Domagoj je nagradu dobio za prijevod na hrvatski jezik dijela njemačke književnosti, estetička planuća umjetnosti naklonjenog redovnika Wilhelma Heinricha Wackenrodera. Pa evo, za početak bih voljela čuti zašto je izbor pao baš upravo na ovu knjigu. Evo, ovo djelo je upravo ono nešto što bi Njemci rekli klein aber fein, djelo je neznatno, ali zapravo je vrlo važno i predstavlja jedan njemački manifest, odnosno iskorak iz razdoblja prosvjetiteljstva, iz prosvjetiteljskih ideja. Dakle, imali ste jednog Kanta, njegove ideje koji je govorio da su zorovi bez pojmova isprazni. I onda nastupa Wilhelm Heinrich Wackenroder i njegov kolega Ludwig Tieck, koji je zapravo anonimno i objavio to djelo, jer su njih dvojica surađivali dugi niz godina. Dakle, osvanjuje takvo jedno djelo u kojem se Wackenroder osvrće na osjećaje i nastoji promatrati umjetnost prije svega kroz osjećaje i tu jednu transcendentalnost. Dakle, shvaća umjetnost posve na jedan religiozan način, što je otvorilo vidike u tadašnjem shvaćanju zapravo same umjetnosti i samog tog otvorilo put zapravo k njemačkom romantizmu i kasnije sentimentalizmu. Kako sam uopće došao na ovo djelo? Evo, prije sam se bavio književnim prevođenjem, stupio sam još na drugoj godini studija u kontakti s našim znanim, sada već blago pokojnim književnim prevoditeljem Seadom Muhamedagićem, prepjevavajući Bachove korale u Muci po Ivanu, i jednom prilikom uspio sam se s njimi naći, bio je to vrlo ugodan susret, razgovor ugodni. Evo, rekao je da imam jedan divan talent i da bi bilo šteta to ne iskoristiti, i tako sam se odlučio kasnije potražiti nekakvu prozu. Razgovarajući s kolegama, evo, što bi bilo dobro prevesti, savjetovali su mi da potražim nešto možda zgodno što još nije prevođeno, i surađujući pobliže, konkretno u vezi ovoga dijela s kolegom Vedranom Lesarom, magistrom muzikologije, koji je ovo djelo čitao i rekao da se često koristi kao literatura o samoj muzikologiji. Evo, ja sam našao neke reference na to djelo i kod svog profesora muzikologije, kod kojega sam pohađao jedan izvorni predmet. Evo, doista je riječ o jednom takvom naizgled neznatnom, ali zanimljivom dijelu, i tako sam se odlučio da bi bilo vrlo zanimljivo prevesti tako nešto i zapravo dati čitateljima na uvid. Evo. Čestitam na ovom prevodilačkom pothvatu i hvala na nagradi. Recimo, naš današnji gost, gospodin Domagoj Lucić, rođen je 1997. godine u Čakovcu. U Varaždinu je pohađao prvu gimnaziju, jezični smjer, studirao je njemački jezik i književnost na Filozofskom fakultetu u Ljubljani, gdje je i diplomirao 2023. godine. Živi u Varaždinu. A sad bih pitala gospodina Bartoleca, dakle, recimo uvodno nešto o samome natječaju Mladi Krleža, za koga je on namijenjen i zapravo zašto je on uopće pokrenut? Pozdravljam sve slušatelje, naravno i gledatelje vašeg radija, i hvala vam na ovom pozivu, naravno. Ovo je vrlo važna godina, već obljetnička 5. nagrada Mladi Krleža. Znači, natječaj smo pokrenuli iz dva temeljna razloga. Gotovo je nevjerojatno da Varaždin nikada ne imao nekakav književni natječaj koji bi suportirao mlade spisatelje i razvijao kulturu čitanja i razvijao kulturu spisateljstva u mladih Varaždinske i Međimurske županije. A zašto ovo naglašavam, Varaždinske i Međimurske županije? Pa iz razloga naziva samog natječaja. Dakle, Mladi Krleža, uvijek je lijepo reći da je Miroslav Krleža apsolutno i 100% Varaždinac. Dakle, njegov otac, primjerice, koji se također zvao Miroslav Krleža, 1857. godine rođen je u Varaždinu. Majka Ivka 1870. godine rođena je u Varaždinu. To je razlog da smo natječaj nazvali Mladi Krleža, ali tu i apeliramo na sve autore da imaju taj jedan rebelijanski, ali estetski sadržaj koji je Mladi Krleža u svojem
svojoj spisateljskoj artikulaciji imao, ali naravno i po maminoj strani tu je i ta bitna međimursko hereditarno porijeklo Miroslava Krleže, ovdje 100 metara od nas, vrlo je lijepa spomen ploča kući gdje je i preminula 1923. godine baka Miroslava Krleže koja ima apsolutno međimursko porijeklo. I ovaj naš ovogodišnji pobjednik Domagoj Lucić vrlo lijepo zaokružuje samu titulu tog natječaja. Rođen je u Čakovcu, živi u Varaždinu, diplomirao je književnost i njemački jezik u Ljubljani, a kao što znamo Miroslav Krleža ono što sa međimurske strane povezujemo sa Krležom, to je ta baka Terezija Drožar Goričanec, a zna se da su balade Petice Kerempuha preuzele leksik bake Terezije Drožar Goričanec i prezentiran je taj kajkavski naš u baladama Petice Kerempuha, a balade Petice Kerempuha 36. publicirane su u Ljubljani. Da. Koliko je djela došlo ove godine na natječaj i zašto je presudilo baš ovo? Budući da je ovo obljetnička godina, 5. Ja zahvaljujem svim mladim autorima do 35 godina iz Međimurske i Varaždinske županije koji su do sad poslali svoje rukopise na naš natječaj. Pozivam ih i dalje da šalju, jer ovo je jedini natječaj koji može dati šansu da artikuliraju svoj talent literarno. Izniman broj u ovih 5 godina rukopisa stigao je na naš natječaj, pa tako i ove godine. Naravno, ovdje sugeriram svim autorima, ovo je za cjelovito dijelo natječaj, dakle zaokružena jedna pjesnička zbirka i zaokružena knjiga priča, dakle ne može se slati po jedna pjesma ili po jedna priča, ali izniman broj upravo i takvih dijela dolazi. Dakle, ja ovdje apeliram na autorima da zaokruže svoju literarnu artikulaciju. Upravo takva ponajbolja literarna artikulacija dobit će i oblik knjige. Možda je zgodno ovdje napomenuti dosadašnje autore, jer vrijedi te knjige i te autore naglasiti. Ovdje su iz Međimurske i Varaždinske županije. Dakle, u prve godini pobjednica je bila Kristina Slunjski sa prekrasnom knjigom poezije. Sljedeće godine 22. pobjednik je bio Filip Svetec, knjiga kratkih priča. Ivan Goran Žunar sa prekrasnom knjigom zbirkom poezije Zrenje. Ta knjiga je te godine 23. od strane Hrvatskog društva književnika na danima hrvatske knjige proglašena jednom od najboljih knjiga publiciranih te godine u Hrvatskoj. Prošlogodišnji pobjednik sa knjigom Dvije kćeri svojih roditelja, u pitanju je drama, knjiga dramske tročinke. Što to znači? Otvoreni smo za sve žanrove. Od drame, poezije, proze, knjiga kritika, knjiga eseja, dakle sve što se literarno može artikulirati, natječaj prihvaća. Domagoj, što su bili najveći izazovi prilikom prevođenja? Evo, samo prevođenje je vrlo zahtjevan zadatak, dakle ima tu i poneke lirike koje je vrlo nezgodno prevesti. Polazeći od same činjenice da je djelo potrebno dati mu duh našega jezika. Evo i sam kao prevoditelj uvijek se vodim tom mišlju da želim da se čitatelj osjeća kao da djelo čita na jeziku na koji se ono prevodi, evo u ovom slučaju kao da ga čita na hrvatskom jeziku. Dakle, to su ti izazovi samoga duha jezika i sama činjenica da je djelo nastalo u 18. stoljeću. Evo, prvi put je objavljeno 1796. godine, 2 godine prije Valkenroderove smrti. Dakle, sami ti kulturološki, kulturno-povijesni okviri, evo, ako hoćete, su isto jedna velika svojevrsna prepreka koju je potrebno prijeći kao prevoditelj kako bi se sve skupa objedinilo u kulturni kontekst i onda dalo i samog duha jezika. Kome će ovo štivo biti vrijedno?
Ko će ga poželjeti pročitati? Evo, poneprije svim onima koji se bave povijesti umjetnosti, muzikolozima, također jer veliki je naglasak na glazbi kao umjetnosti i njenoj univerzalnoj ulozi, ali vjerujem i svima drugima koje umjetnost zanima ili čitateljima koji će svakako možda uzeti ovo djelo iz čiste razonode da vide o čemu se zapravo radi, jer evo i sam nekako uvjerenja da je dobro zaviriti ponekad i u prošlosti, pronaći nekakve retke koje nam govore o istinama koje su jednostavno bezvremenske, a to u ovom dijelu svakako možemo naći. Dakle, ovo je vaš prvi prevodilački rad. Bavite li se inače prevođenjem? Bavim se, dakle, honorarno sam prevodio još poneku liriku i tako, evo, kada bi me povukli za rukav i rekli, evo, Domagoj, prevedi nešto. Tako da, evo, do sada sam se manje više honorarno bavio usputnim prijevodom. Ovo je prvi prijevod ovakvog tipa, dakle, proze. Zanimljivo da se zapravo žiri odlučio za ovakav jedan tekst. Pa da, ovo prethodno pitanje koje ste uputili Domagoj je jako važno. Recepcija ovog dijela će biti iznimna, jer ovo je jedno od najvažnijih dijela njemačkog romantizma, zapravo ono otvara romantizam teorijski cijeloj Europi. Meni je bilo, evo, sad kad me ovo pitate, nevjerojatno kad smo mi izdali knjigu Renesansa. Jedan od najvažnijih tekstova u toj knjizi Waltera Patera, prijevod, to je u naše izdanje, Modernist nakladništva, bilo je o Winkelmannu, također jednom njemačkom intelektualcu, spisatelju i autoru, a Winkelmann je jedan od najvažnijih intelektualnih i estetskih idola samom Wackenroderu i mene to nevjerojatno iznenadilo da jedan mladi autor ovdje u Varaždinu je u stanju ispercipirati i iz svojeg vlastitog nahođenja uzeti i prevesti jedno od najvažnijih dijela Europe. Ne samo romantizma, jer ta knjiga je odredila i onaj estetički pravac u Britaniji u 19. stoljeću, u viktorijanskoj Engleskoj, jer nemojmo zaboraviti, sam Walter Pater primjerice bio je na Oxfordu predavač Oscaru Wildu i bio je prijatelj Johna Ruskina. Iz tog razloga ovu knjigu mi ćemo publicirati ne samo sa hrvatskim prijevodom, sjajnim hrvatskim prijevodom Domagoja Lucića, nego i sa njemačkim izvornikom i sve ćemo napraviti da zapravo ta knjiga ima refleksiju i na europskoj razini. Dakle, recepcija će biti iznimno velika ove knjige. Kakvi su odjeci inače ovoga natječaja? Odjeci su odlični, a to dokazuje opet samo ova knjiga. Primjerice, mi smo pozvani da ovu knjigu prezentiramo na Muzičkoj akademiji u Zagrebu i ona će biti premijerno prezentirana oko 21.5. uvijek negdje oko tog dana svjetskog dana kulturne raznolikosti radimo promocije pobjednika nagrade Mladi Krleža, a i sve ove prethodne knjige imali su ogroman broj predstavljanja diljem Međimurske i Varaždinske županije, znači od Čakovca, Ivanca, Varaždina, Zagreba, Novoga Marofa. Dakle, knjižnice su vrlo zainteresirane da svoje mlade autore prezentiraju u vlastitim sredinama, jer uvijek volim naglasiti, vidite kako je široka lepeza pobjednika ovog natječaja. Imamo iz Varaždina naravno pobjednika, ali bio je prošlogodišnji pobjednik iz Sračnica, godinu prije toga autor je bio pobjednički iz Ivanca. Evo, zapravo ove godine Domagoj je rođen u Čakovcu i naravno da sve te sredine žele prezentirati vlastite mlade književnike vlastitoj sredini i na taj način razvijati tu kulturu čitanja i kulturu spisateljstva u svojim gradovima, općinama, na kraju krajeva županijama. Kako je bilo sa ostvarivanjem prava na prevođenje? To je sve išlo teklo glatko? Tako je, evo. To je vrlo jednostavno. Naprosto autor je 1798. godine preminuo, znači prava su slobodna, s tim nije bilo problema, ali i da je bilo, ovakva knjiga se bi napravili da je i sa te strane pravno sve sanirano, jer
ovo Hrvatska mora imati. Gotovo je nevjerojatno da su mi jednog mladog čovjeka, Domagoja Lucića, dakle kompletna naša umjetnička i kulturna svijest čekala Domagoja Lucića da nam podari Wackenrodera našoj kulturi i našoj umjetnosti, ali izgleda da se isplatilo čekati. Imate li u pripremi dalje raditi nešto na ovome tragu ili nešto drugo? Evo, upravo je aneks ovoga dijela fantazije s prijateljem umjetnosti u kojem Wackenroder nastavlja pisati kratke eseje o glazbi, pa možda evo krećemo s tim ili s nekakvim još predlozima koje je iznio gospodin Robertino. Svakako bih ovom prilikom i zahvalio evo i njemu što je prepoznao važnost ovoga dijela i svima ostalima koji su jasno doprinijeli da do ovoga i dođe. Evo, a za danje projekte svakako. Sa Domagojem će se sigurno prevoditeljska suradnja nastaviti. Mislim, Ludvig Tike, ako se ne varamo, on je sa Wackenroderom također radio. To su iznimno važna dijela. Meni je najveće iznenađenje bilo u toj cijeloj priči kad se provjeri. Znate, kad dobijete rukopis, pa onda idete provjeriti da li postoji već, da li postoji to već, da je možda provedeno prije 100 godina od nekog drugog hrvatskog autora, i apsolutno mi je bilo iznenađenje da jedno tako veliko dijelo nije u našoj kulturi doživjelo translaciju na hrvatski jezik, i kad imate već takvu priliku kao izdavač i kao intelektualac, sve ćete napraviti da taj niz koji su imali i Wackenroder i Tike u suradnji sa Domagojem bude sa njemačkog preveden na hrvatski. Ta promocija koja će biti primjerice u Muzičkoj akademiji u Zagrebu govori vam koliko je vrijedna sama ta knjiga, koliko je vrijedan taj rad Domagoja Lucića prevoditeljski i koliko je opravdano da imamo ovakvu nagradu Mladi Krleža koja razvija i pronalazi ovakve mlade talente spisateljske, jer ko zna koliko još ima mladih ljudi u Varaždinu ili u Međimurju koji rade ovakva kvalitetna djela, a za njih ne čuje i ne zna. Je li glazba jedna od vaših preokupacija uz prevođenje? Jest, bavim se glazbom u slobodno vrijeme koliko stignem. Evo, aktivan sam član zbora i Noneta Donum ovdje u Varaždinu. Bio sam i član Korusa Angelikosa, aktivni, evo. U slobodno vrijeme i sviram klavir i gitaru, pohađao sam i glazbenu školu u Varaždinu, smjer gitara, tako da evo, nekakvo formalno obrazovanje u tom smislu imam i surađivao sam evo i s brojnim umjetnicima, evo, poput maestra Anđelka Igrica, maestra Višslava Klina i evo, brojnih drugih s kojima sam imao priliku surađivati. Evo, moj stari brat je inače operni pjevač u usponu, majstor svega zanata, tako da evo u obitelji nikada ne fali glazbe po tom pitanju. Tu smo na svom terenu. Odlično. Što nam pokazuje ovaj natječaj kad govorimo o književnoj produkciji mladih autora? Čuli smo koje su to knjige, ali što zapravo doznemo o njihovim interesima, o preokupacijama, formama, njihovom autorskom izričaju? Pa, dakle, što to prevlada u današnjoj generaciji? To je jedan autora? od najvažnijih tonova naše selekcije kad vidimo taj fond rukopisa koji svakim natječajem dobijemo. Jer uvijek moramo se vraćati na titulu tog natječaja, to je Mladi Krleži. Dakle, mi tražimo jedan taj krležijanski aspekt u rukopisima, dakle ne samo da je on estetski na višoj ili najvišoj razini, ali da ima i ono što je posebno Mladi Krleža, ako govorimo o onom prvom dijelu njegove karijere, što je imao u sebi taj jedan rebelijanski aspekt spisateljski, ali da ga interesira i suvremenost oko njega. To je jedan vrlo važna dimenzija svakog rukopisa koji se selektira kao laureatski. I u ovoj domeni dosadašnjih pobjednika svaki rukopis je zapravo i taj, ne samo da je kvalitetan spisateljski unutar svojeg žanra, nego i taj jedan krležijanski aspekt je imao. Od same Kristine Slunjski sa svojim pobjedničkim rukopisom Anatomija ljudskosti, gdje sam naslov teksta govori o tome da možda ovih moralističkih kratkih priča Filipa Sveteca, ili ako govorimo o Ivanu Goranu Žunaru i knjizi Zrenje, koja je čak u nekim dijelovima ove knjige progovorila i o onoj pandemijskoj fazi koju smo nedugo imali ne samo u Hrvatskoj nego globalno, ali kulminacija tog krležijanskog aspekta je bila u ovoj drami Luke Wintera, i mene je iznenadilo da jedan mladi autor, zaista se radi o mladom autoru, pogodio je neke teme koje su toliko relevantne za našu sredinu, konkretno varaždinsku, od primjerice situacije u Varteksu, evo,
prije neki dan je zapravo proizvodnja u našem gigantu završila. Progovara o iseljenju mladih iz kako Varaždina, tako i Hrvatske općenito. Usudio se čak, zanimljivo, znate, kao u Varaždinu svi imaju ogromne vinilne kolekcije Beethovena i Baha, međutim punimo tri arene sa stanovitom pjevačicom Prijović i to je dodirnuo u ovoj drami, a ono što me posebno iznenadilo da je ovo prva knjiga uopće u Horvata koja je popratila onaj vrlo zanimljiv autobiografski kazališni projekt gospodina Matanića Bogovi. Na vrlo, vrlo interesantan način. Nadam se da će knjiga koja će izaći kao pobjednik ovoga natječaja ostaviti traga zacijelo među čitateljima, ali što bi ovaj mladi prevoditelj mogao poručiti mladim autorima danas, bez obzira bavili se prevođenjem ili su autori originalnog teksta? Evo, potičem prije svega kada je reč o prevođenju sve mlade prevoditelje koji su jednako talentirani, možda čak i više. Evo, vjerujem da postoje skriveni talenti i želim im da im se otvore vrata i da svakako možda da ih i ovo djelo potakne da u buduće potraže nešto slično i rade na tome da evo doista naša kultura dobije vrhunske prijevode i da možemo u njima uživati. A sve ostale oblike autorstva naravno da potičem i jednako tako želim im sav mogući uspjeh kojim im evo nekako i ja mogu ovim načinom doprinijeti. Ja želim vama uspjeha i da nađete dovoljno vremena za sve ono što biste voljeli raditi. Robertino, za kraj, poruka mladima. Za kraj, evo, nadovezat ću se na ove riječi Domoga. Dakle, ovo je jedini natječaj koji upravo takvim talentima pruža šansu. Kroz naš dosadašnji rad pokazali smo ne samo da brinemo da to djelo bude publicirano, nego ono najvažnije, da to djelo dođe u kontakt sa samim čitateljima i to je najveći kompliment svakom autoru koji je dijelom natječaja Mladi Krleža. Dakle, to njegovo djelo, taj rukopis koji je marno pripremljen za kompjuterom u nekoj računalom u nekoj sobi, dolazi do čitatelja, ima recepciju, ljudi govore o tom dijelu i konačno to djelo mijenja ovu sredinu na bolje. To je poanta ovog natječaja. Hvala lijepa na gostovanju, sretno i uspješno dalje. Hvala lijepa. Hvala i vama, dragi gledatelji i dragi slušatelji. S nama su danas bili Domagoj Lucić i Robertino Bartolec. Ja sam Andreja Žigić-Dolenec i lijep pozdrav svima.